Od ukupno 187 izaslanika iz 11 općina u Županijski odbor mladeži HDZ-a BiH Središnje Bosne izabrano je 23 člana. Goran Lulić, dosadašnji predsjednik u 3 mandata, u emotivnom se govoru prethodno oprostio od Županijskog odbora, ali i svog djelovanja unutar mladeži, predstavivši izvješće o radu koje je Skupština jednoglasno usvojila. Osim kratkog presjeka svih aktivnosti, od kojih je posebno izdvojio kulturnu manifestaciju Hrvatsko proljeće Središnje Bosne, Lulić se pohvalio i odličnom suradnjom sa seniorima kao i činjenicom da mladež nikad nije bila zastupljenija u tijelima stranke kao i općinskim vijećima. Kao dosadašnji predsjednik večeras sam iznio svoje izvješće o radu za protekle 2 godine, ono na čemu se temeljila u ove posljednje 2 godine mladež, jer se na jačanju kapaciteta, na jačanju mladeži u stranci, u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti. Najbolje pokazuje kako je radila ova mladež u proteklom periodu jeste da od ukupno 87 vijećnika u općinskim vijećima u Županiji Središnja Bosna, 30 ih dolazi upravo iz reda mladeži, da su 3 kandidata Hrvatske demokratske zajednice u općinama bili upravo iz reda mladeži, 4 nosioci lista, da je trenutno 2 predsjedatelja općinskih vijeća upravo dolaze iz reda mladeži i to je ono na čemu je u protekle 2 godine mladež najviše i radila. Tako da vjerujem da u budućnosti stranka i prosperitet hrvatskog naroda neće biti ugrožen u ovom dijelu, ali isto tako da je ogromna odgovornost ne samo seniora nego i nas mladima da se uključimo u život, da napokon dođemo zajedničkim ciljem do ravnopravnosti hrvatskog naroda u Središnjoj Bosni i u Bosni i Hercegovini, a samim tim i stvaramo bolje preduvjete za ostanak na ovim prostorima, jer na to nas obvezuje svi poginuli hrvatski branitelji, svi oni koji su dali svoje živote ili svoje dijelove tijela da bi mi danas bili ovdje i na ovom tlu moramo ostati, ali isto tako stvoriti jake preduvjete da ostajemo ovdje. Skupštini je nazočilo i mnogobrojno izaslanstvo stranke predvođeno predsjednikom Federacije i dopredsjednikom stranke Marinkom Čavarom, osim kojeg su govore podrške na Skupštini uputili predsjednik Županijskog odbora HDZ-a BiH Središnje Bosne i ministar u vladi kantona Središnja Bosna Nikola Grubešić, te predsjednik Županijskog kluba utemeljitelja Anto Spajić. Jasno slika popunjenosti mjesta i broja mladih koji su večeras na izbornoj skupštini, njihovo opredjeljenje da sa odgovornošću obavljaju dužnosti i u mladeži, ali isto tako da sutra preuzmu najodgovornije dužnosti me posebno raduje, jer jedna takva spremnost u turbulentnim vremenima jasno pokazuje njihovu odgovornost, a to jasno znači da će moći sa normalno odgovornošću i ozbiljnošću nositi sve sa svim izazovima koji budu pred njima u obnašanju bilo koje sutra dužnosti ili političke ili u državnom sustavu vlasti. Sa toliko mladeži, sa toliko osoba koje su završile fakultete, mislim da svaka sredina, posebno naša županija Središnja Bosna, treba biti ponosna. Zajednica mladeži kao i zajednica žena i klub utemeljitelja su sastavni dio Hrvatske demokratske zajednice, pa evo i županijske organizacije Hrvatske demokratske zajednice. Županijska organizacija Hrvatske demokratske zajednice Županije Središnja Bosna je najveća županijska organizacija u Bosni i Hercegovini po broju općinskih organizacija i temeljnih ogranaka i evo ja osobno kao predsjednik županijskog odbora time se ponosim. Međutim, ta činjenica nije samo za ponos, ona daje jednu veliku odgovornost, jednu veliku obvezu. Evo ja se nadam da će večeras na ovoj izbornoj skupštini mladež znati prepoznati svoje poznanike, svoje prijatelje, one koji rade, oni koji imaju motiv za rad, da ih u iduće 2 godine zastupaju u županijskoj organizaciji Hrvatske demokratske zajednice, a i da čine jedan bolji ambijent kako za članove Hrvatske demokratske zajednice, tako i za ukupnu mladež ovdje u županiji. Novoizabrani predsjednik mladeži HDZ-a BiH je Goran Pejaković iz Travnika, magistar ekonomije i obnaša dužnost zamjenika ravnatelja Hrvatske bolnice dr. Framato Nikolić u Novoj Biloj.